Ne možemo bolje započeti svetu misu, započeti novi tjedan, da počete i ovo vrijeme do šašća, nego po Gospi, po Mariji, kako nas uvodi ova prekrasna molitva našoj nebeskoj majci Mariji. Niko se u došašću nije radovao susretu s Isusom kao Marija. Zato neka nam Gospa jutros isprosi žar ljubavi prema našemu Gospodinu. Crkva danas na poseban način slavi svetoga Jakova Markijskoga. Želimo zahvaliti Bogu što i na našim prostorima toliko toga dobra učinio do današnjega dana. Ostalo je sjeme one milosti, one ljubavi što je Duh Sveti, što je Gospodin preko ovoga divnog čovjeka, sveca Božjega Franjevca učinio u 15. stoljeću. Na početku svete mise poklonimo se ponizno, molimo Božje milosrđe. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i izliječen će biti sluga moj. Ta i ja premda sam čovjek pod vlašću, imam pod sobom vojnike, pa reknem jednome, idi i ode, drugomu dođi i dođe, a sluzi svomu, učini to i učini. Čuvši to, zadivi se Isus i reče onima koji su išli za njime: zaista kažem vam, nikoga u Izraelu ne nađo tolike vjere. A kažem vam, mnogi će s istoka i zapada doći sjesti za stol s Abrahamom, Isakom i Jakovom u Kraljestvu Nebeskom. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Novi je početak liturgijske godine. Slušat ćemo ovih dana na poseban način crkva prednastavlja Matejevo evanđelje. Imamo danas prekrasan odlomak Svetoga pisma. Isus je u gradu, grad je Kafarnaum, i tamo mu dolazi satnik, dolazi, ajmo reći, vojna osoba. Pitanje, vole reći da je to čovjek koji je u stvari poganin. I on pristupa Isusu, ali ne dolazi Isusa radi sebe. Mi smo jutros na svetoj misi uglavnom došli smo radi sebe, na svoju nakanu, došli smo se pokloniti Bogu, tražiti od Gospodina milost da Bog nas dotakne svojom ljubavu, da nama pomogne u našim potrebama, vapajima itd. Ali ovaj čovjek, kad sam malo razmišljao, razmatrao evanđelje, on u stvari pristupa Isusu i traži pomoć od Isusa za koga? Traži za svoga slugu, za čovjeka koji njemu služi. I što u stvari vidimo ovdje? Prije svega satnik ovdje pokazuje prvo povjerenje, silno povjerenje i veliku vjeru kada pristupa Isusu. I on drži lekciju svima nama. Mi pristupamo Isusu za vrijeme svake svete mise ili naše osobne molitve. I sada je pitanje kako ja Isusu pristupam. Crkva nam je ostavila upravo ovu rečenicu za vrijeme svete mise, prije svete pričeste, na koji način u stvari on je pristupio Isusu i što mu je rekao kada Isus obećao da će doći ozdraviti njegova sluga. Zaista, danas itekako ovaj stranac, poganin, vojna osoba, satnik, drži nama itekako lekcija. Zaista, Isus kaže: ja ću doći, ja ću ga izliječiti. Prema tome, ovaj satnik, prvo, ima ljubavi prema svome sluzi. Drugo, ima neograničenu vjeru Isusa da je moguće, da je bez obzira kakva bolest, Isus liječi, Isus ozdravlja i da Isus ima sućutje prema čovjeka.
I zato, s druge strane, kada je obećao da će doći Isus u njegovu kuću, u njegov dom, da ostavi slugu, Isus ovaj sat i govori, nisam dostojan. Nisam dostojan da uđeš pod krov moj. S kojom pobožnošću, s kojom poniznošću i s kojom ljubavlju bi mi trebali pristupati Isusu, upravo učeći od ovoga čovjeka. Zato danas Isus mu je odgovara kada je čuo na koji način je u stvari on odgovorio i na koji način on u stvari vjeruje Isusu i njegovoj milosti, njegovoj ljubavi. Kada Isus ga hvali i kaže ovdje da nigdje nije našao toliko vjere, kaže vam, u cijelom Izraelu ne nađoh tolike vjere. Ali što Isus ovdje pokazuje? Da nije došao samo za izraelski narod, da nije došao samo za Židove, nego došao je za sve ljude diljem svijeta, da sve ljude spasi. Što nam danas preostaje? Učimo kako pristupati Isusa. Molimo za milost da pristupamo skrušeno, da pristupamo s ljubavlju i da pristupamo s velikom vjerom. Bila je dar. Neka nam vrijeme došašća, neka nam ovo milosno vrijeme prije svega isprosi milost, da rastemo u vjeri, da rastemo u ljubavi prema Gospodinu, a onda još nešto, nemojmo samo misliti na sebe, nemojmo misliti samo na svoje potrebe, mislimo na ljude koji su s nama, mislimo na ljude koji se preporučuju naše molitve, zauzimajmo se za potrebe svijeta, potrebe našega grada, ali potrebe ljudi, osobito bolesnika. Ako vam dođe knjiga pod ruku, divna knjiga, moć zagovorne molitve, izvanredna knjiga koja itekako potiče na milost molitve, na milost pouzdanja u Gospodina i njegovu ljubav. Crkva danas, rekao sam na početku, slavi svetoga Jakova Markijskoga, 15. stoljeća rođen je u pokrajini Marki. Ostao je rano bez oca i još kao dijete od 7 godina čuvao je stada i kaže da je doživio za vrijeme čuvanja stada je doživio jedan strašan šok, pobjegao svome ujak u grad i postao je svećenik, zavjet za svećenika, ali pogledajte što znači imati svete odgojitelje. On je u stvari studirao teologiju kod svetoga Bernardina Sijenskoga i sveti Bernardin usadio je ovoga, svetoga Jakova, silnu ljubav i vjeru. Satnik ima silnu vjeru u Gospodina, a sveti Jakov Markijski imao je milost. Čvrste vjere pouzdanja, zahvaljujući svetom Bernardinu Sijenskome koji usadio mu ljubav prema imenu Isusom. Za svetoga Franju, ali reče kada je spominjao Isusovo ime, oblizivao i svoje usne. Zašto? Jer je toliko ljubio to ime. I zato noseći ljubav u svome srcu, ljubav prema Isusovu imenu, ovaj propovjednik, ovaj sveti Jakov koji ga je Bog obdario, darom propovjedanja, darom navještanja evanđelja, prođe Poljsku, Češku, Mađarsko i ne mogu da ne spomenem osobito Bosnu. Tu je činio velika djela, velika čudesa, ima u njegovom kraju knjiga, muzeju, u stvari u silnim čudesima što je činio. Kako ih je činio? Prije svega, da on je imao na komadiću papira, blagoslovljeni komadić papira, jer kaže imao je komad drveta. I u tom, tu je bilo urezano Jesus hominum salvator. Isus spasite ljudi i on je snagom Isusova imena, snagom vjere u Isusovo ime, Bog je preko njega činio divna čudesa i kad sam noćas nešto o tom slušao, snaga ovoga imena, Isusova imena, to je naša snaga, to je naše otkupljenje, tu on se tu utjecao tom imenu i s vjerom ga je nosio u svom srcu i njegova poruka je nama ova. Sa strahopoštovanjem izgovarajte Isusovo ime, s vjerom ga nosite u svome srcu. U našim krajevima prije par godina imao sam duhovnu obnovu u Bosni i tamo jedno mjesto, malo mjesto, zove se Drževica. Imao sam priliku biti tamo i tamo ima čudesna voda i izvor svetoga Jakova i špilja svetoga Jakova Markijskoga gdje on tamo boravio. Imate do današnjega dana, ljudi se jednom mjesečno skupljaju na svetu misao i to je masa ljudi, kardinal je svakoga mjeseca uglavnom imao u svetu misao. I do današnjega dana tamo se događa divna djela zagovor ovoga sveca.
Kaže, on je doslovno bio protjeran iz Bosne, nisu ga mogli podnijeti. Zašto? Zato što je u stvari on pozivao na obraćenje. Bio je u stvari protiv kamatara, zauzimao se za male ljude, za sirotinju. Mnoge žene izvukao iz prostitucije zato što su bile siromašne, a drugi su ih tlačili na različite načine. Čudesa je činio, istražio je promjenu i obraćenje i onda došao je, vratio se u Italiju i kaže, jedan čovjek iz Bosne, dijete se rodilo slijepo, zamolio je njega, došao u Italiju, da moli za njegovo dijete kako bi dijete ozdravilo. Pa on kaže, odnesi dijete na taj izvor, neka se umije, i dijete je ozdravilo, progledalo. Ne samo to, toliko čudesa i znamenja. Vi svi dobro znate, on je propovijedao u jednom mjestu u Bosanskoj Posavini i kaže, dok je on propovijedao, njega su umetali. Za vrijeme propovjedi, kaže, kreketale su žabe i on je na riječ tišina, kaže, žabe su utihnule i to mjesto do današnjega dana nosi ime tišina, hrvatska tišina. Što u stvari hoću reći? Što znači kada čovjek pristupa Isusu s povjerenjem, kada čovjek pristupa Isusu s vjerom i kada mu pristupa s ljubavljom? Neka nam sveti Jakov Markijski isposi ljubav prema Isusovu imenu, vjernost prema Isusovu imenu i navještanje Isusova imena diljem svijeta. Amen.